Bok svima, ja sam Alex, pjevač grupe Maligani i drago mi je što vam danas imam priliku predstaviti našu novu pjesmu koja nosi ime Bog mi te da. Pjesma Bog mi te da zapravo je ljubavna balada sa prizvukom Mediterana. Glazbu za našu novu pjesmu potpisuje Nikola Bosilj, tekst Nenad Ninčević, a aranžman i produkciju Branimir Mihaljević. Svakako vrijedi pogledati naš novi video spot koji je snimljen u Kraljevici, Bakarcu te Bakarskom zaljevu. Iza kamere stajali su upravo naš Nikola Bosilj, Petar Begović, a za fotografiju pobrinula se Tina Blagušević. Glavna uloga u spotu pripala je Josipi Anković i meni. Imali smo odlično vrijeme na snimanju, ekipa je bila fenomenalna i sve smo zapravo uspjeli snimiti u jednom danu. Ja se nadam da će vam se spot i pjesma svidjeti i šaljem vam puno pusa u ime cijelog benda Maligani.